bivšeg predsjednika. A sad Karlo Ressler, minuta i pol. Nisam mislio o tome govoriti danas, ali ipak nekako se osjećam dužnim početi s odgovorima zastupnicima Sinčiću i Kolakušiću. Nažalost, nije rijetkost da se i sa ove govornice obraća na takav način i da i sa ove govornice slušamo takve potpuno neutemeljene demagoške tirade i jednostavno nema uvijek niti prostora, a niti previše ni smisla svakoga puta odgovarati. Zastupnici koriste mandat kako žele i branit ću u konačnici i to njihovo pravo i ovdje u Europskom parlamentu zato što vjerujem u slobodu i zato što vjerujem u predstavničku demokraciju. Istodobno mislim da je ključno još jednom podcrtati i razumjeti da postoji stvarno dramatična razlika između takva dva oblika političkog rada. Dakle, sa jedne strane performansa i predanog ozbiljnog rada, egzibicionizma i stvarnog utjecaja na europske dokumente, ohole destruktivnosti sa jedne strane i pokušaja pronalaska odgovora na neka stvarno teška europska pitanja. Zato su neusporedivi isključivost i suradnja s onima s kojima se i ne slažeš oko svega, glasanje protiv pomoći državama članicama i sa druge strane osiguravanje rekordnog paketa, ali možda još više od svega nemogućnost zajedničkog rada s ikim ko nije uvjeren u nekakvu grandioznost tvoga lika i djela sa jedne strane i traženja pravih kompromisa za interes hrvatskih i europskih građana. Hvala.